Dobro vam večer u Otvorenom. Hoće li Andrej Plenković ostati predsjednik HDZ-a ili će ga zamijeniti Miro Kovač? Koliko glasova može prikupiti Vinko Begić? 15. ožujka na unutarstranačkim izborima kulminirat će sukob između dvije struja u HDZ-u. Plenković kaže, 3,5 godine nisu imali primjedbi, sad su se probudili iz sna. Kovač poručuje, prihvaćamo sve one koji žele da HDZ bude demokršćanska i državotvorna stranka, a ne lijevo-liberalna i ekstremna. Prvi put HDZ bira po sistemu jedan član, jedan glas. Hoće li zadržati smjer aktualnog vodstva ili će prevladati snage konzervativnijeg krila stranke? Hoće li bitka za stranačke pozicije naštetiti rejtingu HDZ-a u oči parlamentarnih izbora? Naši gosti večeras, kandidati za pozicije zamjenika i potpredsjednika HDZ-a. Branko Bačić. Dobro večer. Davor Ivo Stier. Dobro večer. Tomo Medved. Dobro večer. Ivan Penava. Dobro večer. Danas su se u središnjici HDZ-a predavale kandidature za unutarstranačke izbore. Sudeći prema porukama iz oba čelna stožera, bitka za vrh stranke bit će žestoka i bespoštedna. Nataša Ban. Ovo jesu izbori koji će sasvim sigurno sa sobom donijeti puno strasti i emocija, ali moramo voditi računa da je ipak ovo jedinstvena organizacija, jedinstvena stranka, a cilj naravno ovih unutarstranačkih izbora da iziđemo snažniji na parlamentarne izbore. Već dan nakon tih riječi, predstavnici suparničkih tabora počeli su kampanju. Branko Bačić u ime Andreja Plenkovića, Davor Ivo Stier u ime Mire Kovača. Osim kritike da ovo vodstvo nije na tom putu, kako je gospodin Kovač rekao u koritu doktora Franje Tuđmana, i navođenja kako su oni tim za promjene, ja nisam čuo konkretno što bi to taj tim za promjene nudio na ovim izborima. Nudimo jednu promjenu. Promjenu oko identiteta, promjenu u jačoj borbi protiv klijentelizma. Već 3 godine ovo vodstvo prvenstveno se sukobljava sa ljudima, sa grupacijama, sa inicijativama, građanskim inicijativama koje sebe isto vide na tom prostoru državotvorne, demokršćanske ili ako hoćete konzervativne politike. Istog je dana i Andrej Plenković službeno predstavio svoj tim. Tomo Medved kandidat je za zamjenika, a za potpredsjednike kandidiraju se Oleg Butković, Ivo Anušić, Branko Bačić i Zdravka Bušić. Kroz i pozicioniranje i strukturiranje samoga tima odašiljemo snažnu poruku, pozicioniranje Hrvatske demokratske zajednice tamo gdje je put trasirao naš prvi predsjednik dr. Franjo Tuđman. Ja predstavljam definitivno jedan kontinuitet u HDZ-u i jednu mirnoću, jednu smirenost, jednu kolegijalnost i inkluzivnost. Kakve veze to ima što sam sestra Zvonka Bušića? Što je tu krivo? Ispod pojas udaraca neće biti, ne bi trebalo biti. Uzalud su se tomu nadali u Plenkovićevu stranačkom stožeru, jer grupacija oko Mire Kovača u kojoj se Ivan Penava kandidira za njegova zamjenika, a Davor Ivo Stier za potpredsjednika dobila je novi adut. Milijan Brkić pridružio im se kandidaturom za potpredsjednika. Plenkoviću zamjera nedostatak odlučnosti, brzine i hrabrosti. Cijelog je dana trajao verbalni rat suprotstavljenih strana. Tko je što i kako radio, tko je komu što rekao, tko se za što zauzimao. Vaši oponenti ne smatraju ja se agilni. Pa ja sam puno agilniji od njih. Ljudi koji sjede na sastancima 3,5 godine, kad god ja pitam ima li možda neko nešto protiv, nikad niko ništa nema protiv, niti ima bilo kakvu zarez, sugestiju ili bilo što drugo na bilo koji od prijedloga, od programa stranke pa nadalje. Danas se eto na jedan put buda iz nekoga sna. Pa vidite na koji način suparnici, protivnici komuniciraju s Andrejem Plenkovićem. Da postoji kult ličnosti, vjerojatno bi bili u mišijim rupama. A očito je da ne postoji kult ličnosti, možda je postojao kult ličnosti glavnog tajnika od 2012. do 2016. Dobar dan. Glavni tajnik tada je bio Milijan Brkić. Bio je bog i batina u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, svi su ga se bojali. Dok sam ja bio glavni tajnik, pitajte članstvo na terenu kako je stranka funkcionirala. Jeste bili strah i trepeli? Dok sam ja bio glavni tajnik, pogledajte koliko smo pobjeda polučili i kakvi su bili rezultati. A ovo što govori gospodin Jandroković, on nek vam objasni zašto to govori. Imate gospodina Brkića koji je tu nakon izbora prvi govorio nemojmo s Mostom, ajmo mi vidjeti sa HNS. Brkić odgovara, njegov izbor nisu bili ni Most, ni HNS, nego HSS. Možda je zaboravio, možda je preopterećen svojim poslom, danas je Stepinčevo, koliko znam
sad kad ste rekli da laže, osmo Božje zapovjed, ne izreci lažna svjedočanstva, pa evo danas ima priliku da ispovjedi te svoje riječi. Evidentno da Hrvatska demokratska zajednica, sportskim žargonom rečeno, nije u dobroj formi, da ono što je najvažnije od svega, ne odgovaramo izazovima koji su stavljeni pred Hrvatsku državu i hrvatski narod. I dok Andrej Plenković tvrdi da se Miro Kovač zauzimao za ratifikaciju Istanbulske konvencije, on to negira. A gospodin Plenković je čovjek koji ljude u stranci naziva irelevantnim. To je ego, to je taština. A kad mi pobjedimo, nas trojica, sa našom opcijom za promjene, neće više biti faraona Josipa Broza Tita u HDZ-u. Neće više biti neformalnog članka u statutu, treba štititi lik i djelo predsjednika stranke. Da je ego pokretač upravo njegovih protivnika, smatra Andrej Plenković. To je jasno iz aviona. Glasnogovornik Plenkovićeva stožera Davor Božinović pozvao je ipak na korektnu političku utakmicu bez niskih udaraca. Jer kaže, zašto dopustiti političkim protivnicima iz SDP-a da sad samo uzmu kokice i sjednu pred televizor gledajući kako se u HDZ-u bore za vlast. U kojem smjeru bi trebao se razvijati HDZ? To je pitanje na našoj Facebook stranici. Komentirajte, objavit ćemo dio komentara kao uvijek nešto kasnije u emisiji. Gospodine Bačiću, zašto bi Andrej Plenković trebao se zadržati na čelu HDZ-a? Pa zbog toga što vrlo uspješno, iznimno uspješno vodi Hrvatsku demokratsku zajednicu i što je uspješan predsjednik vlade. Naime, za nas u HDZ-u, bar ja tako mislim, da je izbor prilikom odlučivanja na unutarstranačkim izborima odabrati osobu koja će moći pobijediti i voditi stranku u pobjedu na parlamentarnim izborima. Mislim da je Andrej Plenković svojim dosadašnjim radom kao premijer opravdao očekivanja. Jer je Hrvatska danas puno bolja i uređenija država nego kada je Andrej Plenković postao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i mjesec dana nakon toga mandatar, odnosno dva mjeseca nakon toga predsjednik Hrvatske vlade. Ja mislim da mi i nas četvorica ovdje u ovom studiju imamo mogućnosti se na parlamentarnim izborima ove godine predstaviti kao pripadnici uspješne stranke koja je Hrvatsku učinila boljom državom u gospodarskom smislu, jer svi relevantni makroekonomski pokazatelji u Hrvatskoj govore da je vlada uspješna. I kad je u pitanju rast plaća, rast BDP-a, rast mirovina, smanjenje nezaposlenosti, povećanje zaposlenosti, kada je u pitanju međunarodni položaj Hrvatske, kada je u pitanju smanjivanje javnog duga, kada je u pitanju domovinska sigurnost, briga za branitelje. Dakle, sve ono što je dato u programu kojega je vlada predstavila Saboru ili kojega je možda za ove naše unutarstranačke izbore, bolje reći, Andrej Plenković predstavio članovima kada je biran za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Ja mislim da je u tome i uspio i da mi možemo iz tog razloga biti zadovoljni i s njime kao predsjednikom stranke i kao predsjednikom vlade. Gospodin Štir, zašto bi Miro Kovač bio bolji izbor? Dakle, mi smo ponudili ovu opciju za promjene jer su to tražili i birači koji su nam poslali poruku i na evropskim izborima i na predsjedničkim izborima. HDZ koji okuplja je HDZ koji pobjeđuje. Mi nismo polučili pobjedu na evropskim izborima, mi smo doživjeli poraz na predsjedničkim izborima zbog toga što očito naše biračko tijelo je podijeljeno, što se već gotovo tri godine vodi jedna politika konfrontacije, sukoba sa ljudima, sa građanskim inicijativama koje se isto tako vide na toj državotvornoj, demokršanskoj, neki će reći i suverenističkoj politici. Kojim inicijativama, na primjer? Ove koje su tražile, na primjer, referendume. I taj sukob je doveo do toga da se naše biračko tijelo podijeli i od toga profitira SDP i Ljevica. Dakle, naravno da mi uvažavamo i podržavamo iz Sabora sve ono što vlada čini, ali moramo se postaviti pitanje zašto onda nismo pobijedili na predsjedničkim izborima, zašto nismo pobijedili kao što smo očekivali na evropskim izborima. Dakle, očito HDZ ne okuplja u ovom trenutku i trebamo promjenu. Naši birači su nam poslali
po meni dvije bitne poruke. Jedno je jačanje borbu protiv klijentelizma i drugo je ono identitetsko, zatvoriti taj sukob. Umjesto politike sukoba i konfrontacije otvoriti dijalog s tim grupacijama i ljudima koji su isto na državotvornoj, na demokršćanskoj platformi. Naš glavni suparnik ne smiju biti oni, nego naš glavni suparnik je SDP i lijevo-liberalne stranke. Prema tome, to je ta promjena koja je potrebna da bi izašli što jači iz ovih unutarstranačkih izbora, da bi poslije stavili svi glave skupa i pobijedili na parlamentarnim izborima. Gospodin Medved, međutim, premijer, kao što je rekao gospodin Bačić, uvjeren u pobjedu na parlamentarnim izborima. Oporba stranačka kaže da to nije put prema pobjedi. Tim koji pobjeđuje se ne mijenja. Tim Andreja Plenkovića, vodstvo koje je do sada vodilo stranku, pokazalo je da je spremno prihvatiti se rješavanja izazova. Moramo se podsjetiti situacije kakva je bila prije 3,5 godine u Republici Hrvatskoj, kakve izazove smo rješavali i sa kakvom spremnošću za rješavanje tih izazova. Odluke koje smo donosili nisu bile nimalo lake. Danas u ovim unutarstranačkim izborima pokazujemo prvo da je Hrvatska demokratska zajednica kao predvodnica demokracije u Republici Hrvatskoj postigla standarde kakve druge stranke neće još dugo vremena. Dakle, sami SDP je isto birao jedan član model organizacije, a i ovo sučeljavanje večeras pokazuje u konačnici potencijal koji Hrvatska demokratska zajednica ima, način na koji se vode rasprave i uvjeren sam da će ove rasprave u konačnici 15. ožujka imati za rezultat da će Hrvatska demokratska zajednica iz ovih unutarstranačkih izbora izaći snažna i pripravna za parlamentarne izbore koji slijede na jesen. Dakle, tim koji je predstavljen na čelu sa aktualnim predsjednikom Andrejem Plenkovićem, potpredsjednicima, osobama koje imaju izrazito snažan životopis respektabilne dužnosti koje su obnašale i u konačnici i sam sam se stavio na raspolaganje, uvjeren kako je taj tim spreman nakon pobjede na unutarstranačkim izborima preuzeti odgovornost, odnosno pobijediti na parlamentarnim izborima na jesen. Ovdje za sad večeras vrlo uglađeno u našem studiju, ali nije baš sve bilo tako apsolutno danas, gospodine Penava. Čuli smo ipak malo žešće komentare. Miljan Brkić je rekao jučer da se njegov kult vođe od strane gospodina Andreja Plenkovića. Gospodin Miro Kovač je rekao kada on pobjedi da više neće biti faraona ni Josipa Broza Tita u stranci. Hoće li se na tako osobnoj razini voditi ove izbori? Pa ovo što smo jutros čuli i možda jučer i danas je zapravo nešto što se meni osobno ne sviđa. Mislim da su tu, spomenuli ste do duše samo Miru Kovača i gospodina Brkića, ali čuli smo... Rekao je primjerice i gospodin Jandroković da će se neke stvari razgolititi pa će možda nekima biti neugodno. Nažalost, bilo je i ubijenih prijetnji i čak je i sam predsjednik stranke po meni na neki način iskočio iz tračnica onoga uobičajenog i što bi trebao. Naravno, opet kažem, svi smo mi stranačke kolege i s obzirom na porast nekakve napetosti i temperature, da je to sve za poslušati, otrpiti i preći preko toga, ali ipak nije dobro. Nije dobro znači da dajemo, kako ste i rekli u prilogu, suparnicima, političkim suparnicima prigodu da se naslađuju i to na stvarima koje zapravo, onako uličnim žargonom rečeno, predstavljaju iznošenje prljavog rublja van. To je nešto što se ne radi i poglavito to ne bi smjeli raditi najodgovorniji ljudi u stranci i mislim da ovo danas je bila jedna slika koju ja mislim da nitko od nas ne želi gledati u danima koje su pred nama u eteru. Mislim da te stvari treba, ako ih treba reći, treba ih reći na mjestu koje je daleko od očiju javnosti, a ovdje ipak sučeliti svoje vizije razvoja stranke, odnosno puteva toga razvoja koji će garantirati stranci, ali prije svega Hrvatskoj državi maksimalno učinkoviti jak HDZ, a samim time i maksimalno jaku Hrvatsku. Je li gospodin Plenković malo bio van kolosijeka? Ne, tu se ne bi složio sa Ivanom. Ja mislim da je to započelo sa sinoćnim intervjuom gospodina Brkića kad se govori o velikom vođi, pa onda i faraonom, pa onda i
Josipom Brozom, uspoređivanjem sa njima. Pak onda tu je bilo govora o tome kako se Andrej Plenković okupio ljudima koji nemaju stranački legitimitet. Ja mislim da je to bilo posve neprimjereno i onda je tek uslijedio odgovor. Odgovor na takve objede, po meni kvalifikacije koje nisu dobre. Tu bi se sa Ivanom složio. Ovo nije dobro. Mi moramo držati vrlo visoku razinu stranačkog prijateljstva. Ne možemo i nije dobro kad svi mislimo jednako, jer kad svi mislimo jednako, onda u pravilu nitko ne misli. Dobro je da je taj pluralizam i unutar Hrvatske demokratske zajednice i dobro je da idemo na unutarstranačke izbore, da se takmičimo programima, a da međusobne razlike ili ponekad netrpeljivost ostavimo izvan javnog prostora i da nastupimo na ovim izborima kako bismo stranku prikazali demokratskom, jer pred nama tek nakon ovoga slijedi prava utakmica i pravi ispit Hrvatske demokratske zajednice. Da bismo na tom pravom ispitu pokazali da smo jaka politička stranka, demokratska stranka, ovo što je Tomo rekao, sa vrlo visokim unutarstranačkim izborima, sa vrlo visoko postavljenim demokratskim pravilima za provedbu unutarstranačkih izbora. Nije, vi ste rekli, SDP ima, da ima SDP neposredan izbor, ali ne za 6 čelnih mjesta unutar stranke. Dakle, to smo podijeli na visoku razinu. Ja bih ispravio i Davora, i Mira, i svih koji govore da smo mi izgubili na europskim izborima. HDZ je na europskim izborima pobjedio. Niste ispunili cilj koje ste zacrtali. Nismo ispunili cilj, ali još uvijek smo bili 4% boda iznad SDP-a. Dakle, nije to poraz na izborima, nego je to pobjeda, ne onaka kako smo očekivali. To vas ne zadovoljava, gospodin Štit? Ne zadovoljava i ne zadovoljava niti naše članove. Dakle, svi smo očekivali puno bolji rezultat, imati ispod 23, mislim da je bilo 22,7% i to uz vrlo nisku izlaznost, očito nije dobar rezultat. Ne samo oko mandata, nego dakle, postotak koji smo postigli. Pogledajte, kada smo bili zadnji put na europskim izborima, to je bilo preko 40% za HDZ. U redu, bile su druge prilike, ali pasti opet na 22,7% je bio veliki pad. I mislim da je to bila jedna važna poruka koju su nam birači poslali, koju moramo dobro čuti i razumjeti što su oni htjeli. Po meni su te dvije poruke i oko borbe protiv klijentelizma i oko našeg političkog identiteta bile one ključne poruke. I u krajnjoj liniji vi ste to i sa ovim pitanjem koje ste postavili gledateljima zapravo isto uočili. Kojim smjerom, odnosno imamo sada parlamentarne izbore ove godine? Ko će biti naši saveznici? A ko su naši protivnici? Odgovor na ta pitanja je odgovor koji je identitet, naš politički identitet. Mi smatramo da se vodila jedna kriva politika konfrontacije sa ljudima i sa grupacijama koje su glasovali prije za HDZ, koji su možda i 2016. većina njih glasovala za HDZ, ali to nisu činili na europskim izborima, nisu činili na predsjedničkim izborima. Odakle, dakle, moramo otvoriti kanal dijaloga s njima, a puno jače ići ne u neprijateljstvu. U demokraciji ne smije biti neprijatelja, ali SDP mora biti naš glavni suparnik. Ja ne znam odakle Davoru njegova ocjena da bi taj tim za promjene imao veći koalicijski kapacitet nego mi koji smo u timu Andreja Plenkovića. To mi je jasno. Ja bih volio da mi on to meni objasni zašto bi na političkoj sceni u Hrvatskoj, ako hoćete od centra prema desnom političkom spektru, netko više zagovarao koaliciju sa Mirom Kovačom i njegovim timom nego s nama i s timom Andreja Plenkovića. I mi smo otvoreni u ovom našem timu da razgovore i koaliramo sa svim političkim strankama koji su na desnom političkom spektru. Pri tome, jasno, uvažavajući rezultate... Je li to Miroslav Škoro možda buduća njegova stranka? Mi smo spremni razgovarati sa Miroslavom Škorom o formiranju vlade nakon što će HDZ na tim budućim izborima pobijediti. Meni polako smeta, to moram reći, kada Davor uporno zagovara i navodi i time, kao prebacuje na nas određenu odgovornost, pa i sumnju kada govori da je potrebno ukloniti klijentelizam iz Hrvatske demokratske zajednice. I ja se s time slažem. Ali bi ja volio da onda pri tome Davor jasno reče što pri tome misli, jer ispada da nas, sada mi koji smo na ove unutarstranačke izbore išli, na svojim leđima ili svojim ramenima nosimo nekakvu
karakteristiku klijentelističkog ponašanja. Ja mislim vrlo jasno da smo i mi i tekako borimo protiv klijentelizma unutar i stranke i vlade i unutar Hrvatske. Dakle, dva pitanja je Branko postavio. Naravno, čak i neke ankete pokazuju da ljudi koji su u ovoj opciji za promjene su prihvatljivi ljudima koji nisu ovoga puta na predsjedničkim izborima ili na europskim izborima glasovali za HDZ. To je jedna, ali naravno, to je samo jedna anketa. Činjenica je da se vodila jedna politika konfrontacije sa tim ljudima i sa tim građanskim inicijativama. I zbog toga mislimo da moramo promijeniti i zatvoriti taj sukob, promijeniti tu politiku, otvoriti jednu politiku dijaloga. Dakle, mi idemo doista konceptualno reći što se mora promijeniti i ako Branko želi... Ako želi Branko to podržati, to je jako dobra stvar da podrži ovakvu opciju za promjene. Klijentelizam? To je, što se tiče klijentelizma, ja sam više puta govorio, to se ne može isključivo govoriti o HDZ-u. Nažalost, klijentelizam je jedna pojava u Hrvatskoj, u cijelome društvu i u drugim strankama. O tome sam čak i pisao. Činjenica jest da kada ste išli... Ali unutar stranke ste često spominjali klijentelizam. Činjenica jest da kada ste išli u neke koalicije, na primjer sa HNS-om i sa ljudima koji su bili izabrani na listi SDP-a pa sada podržavaju, otvarate puno veći prostor za klijentelizam. Prema tome, i to moramo zatvoriti. Jasno, mi se ne postavljamo tu, Branko, niti moralistički, niti kao sudac ili kao tužitelj, ali moramo napraviti i neke političke poteze tako da stvorimo takve uvjete da nema klijentelizma ili da barem se to smanji na minimum. Mislim da ovakva koalicija, samo da završim misao, mislim da ovakav koalicijski format nije onaj koji omogućava jednu snažnu borbu protiv klijentelizma. To je bilo moje mišljenje, ne moraš se ti naravno s time složiti, ali to je bilo moje mišljenje i 2017. godine kada se i formirala ova koalicija. Da, ljudi, samo ću replicirati ovdje. Međutim, kada ja, Davore, slušam gdje ti nama uporno predbacuješ o tome kako mi ne radimo dovoljno na toj borbi protiv klijentelizma, onda se ja direktno osjećam pogođeni na taj način. Mi smo dva zajedno sjedili u vladi. Ja sam bio ministar, ti si bio savjetnik gospođe Kosor. Tada si radio u Zagrebu, a imao radno mjesto u Briselu i primao dvostruko veću plaću nego ja koji sam bio ministar. Prema tome, kada ulazimo u ocjenu svakoga od nas, i mene, i tebe, i Ivana, i tome, onda moramo tu biti jasno i vlastitim primjerom to pokazivati, a pozivati se na ta načela, onda mi polako to ne čini se do kraja otvorenim i moralnim i vjerodostojnim. Nema tu problema. Ja sam i tada na zastupničko pitanje odnosno i tada predsjednica vlade je odgovorila. Dakle, kao što se zna, to je bio ured glavnog pregovarača koji je imao takav sustav uspostavljen puno prije nego što sam ja imao tu funkciju. Još je to veleposlanik Drobnjak imao jedan ured u Zagrebu, jedan u Briselu, jer je to tražilo pregovore da se na taj način organizira. Prema tome, tu nema klijentelizma, ali ja samo jednu rečenicu oko toga. Dakle, ponavljam. Ja govorim o jednoj politici i o političkim potezima. Nikad nisam išao osobno, nama, niti prebacujem nama koji osobno, ovdje nego i našim govorim timu o promjenama u konceptu i u politici koji vjerujem da ti isto tako možeš podržati. A podržavamo, to je već više. Gospodine Medved, za iskrilo je danas oko HNS-a. Je li koalicija sa HNS-om bila greška? Koaliciju s HNS-om i svo razdoblje za mandata ove vlade možemo i moramo promatrati u kontekstu onoga što se dešavalo. No ono što je bitno ovdje naglasiti kad govorimo o protukandidatima, odnosno o svemu onome što smo mogli čuti ovih dana, želim podsjetiti dakle da su to kandidati koji su u sustavu, koji su u to vrijeme bili na odgovornim pozicijama u stranci, pa i u vladi, i nisam čuo u to vrijeme izričita protivljenja, nisam čuo argumente zašto u tom trenutku, kad je Republika Hrvatska imala ogroman problem, problem Agrokora, nisam čuo tada zagovornike jasno na stranačkim tijelima da se mora ići na izvanredne parlamentarne izbore. Podsjetimo se da je Hrvatska demokratska zajednica imala iskustvo rušenja vlastite vlade
i da je ovo bila u tom trenutku situacija koja je bila prihvatljiva, a sve u cilju kako bi se zadržala politička stabilnost i kako bi se riješilo veliko pitanje, gospodarsko pitanje, pitanje Agrokora. Dakle, to je bilo vezano uz tadašnje okolnosti. Vlada je pokazala da je u stanju održati svoju stabilnost i da je u stanju riješiti to veliko pitanje, gospodarsko pitanje Agrokora. No, pitanje koalicijskih partnera u perspektivi je nešto što je pred nama. No, jako je važno, obzirom da je ovdje bilo govora i o ranijim izborima, kada je vrijeme kampanje i u vrijeme izbora, svi težimo prezentirati članstvu ili glasačima svoje programe u najboljem svjetlu. Ali jednako tako, nije nevažno spomenuti koliko je ko od nas, članova stranke, i na koji način doprinio u svim tim izborima i na koji način je u konačnici njegova uloga bila prepoznata u samim izborima. Stoga, danas, kad imamo unutarstranačke izbore, važno je definirati koji su to jedinstveni ciljevi stranke, koji su to pravci, koja je to strategija svakog od nas, jasno ju prezentirati članovima stranke, zatražiti potporu članova i sa punim legitimitetom nakon izbora pripremati se za parlamentarne izbore. Potporu mi je dao gospodine Penava, gospodin Milijan Brkić. Danas se ustanovilo da on bio jedan od tih koji je inicijatirao tu tada koaliciju sa HNS-om. Vama to nije sporno? Gledajte, gospodin Stier je izašao tada iz vlade. Da, mislim da tu imate dva bitna... Ne, to je prije bila. Imate dva bitna momenta za razlučiti na tragu ovoga što je vjerojatno Branko htio reći i tu treba ući u detalje dublje da bi mogli sada razlučivati što je i na kojoj strani je bio Milijan Brkić i pod kojim uvjetima svojedobno, a uvjeti su bili i imao ih je u jednom trenutku. Međutim, ja mislim da idemo u jednom krivom pravcu i to barem iz dvije točke, vrlo važne točke. Prva točka koju trebamo ovdje sagledati i koju mislim da nijednom od nas ovdje nije namjera uopće dovoditi u pitanje rad vlade. Znači, predmet i ocjenjivanje rada vlade će biti predmet rasprava na parlamentarnim izborima kada ćemo se boriti zajedno za što je moguće veći broj saborskih mandata. To je jedna stvar. I druga stvar koja mislim da je jednako tako bitna, a na tragu ovoga što je kolega Medved rekao Tomo, znači, mi ovdje neupitno bi trebali razgovarati o programima. Mi smo, naravno, svatko ima pravo tumačiti situaciju onako kako je on vidi. Međutim, ono što je po meni meritum stvari i što mislim da najmanje o tome razgovaramo, ja imam osjećaj, moje mišljenje, možemo se s njim složiti ili ne, da je HDZ već izvjestan broj godina zapravo prestao biti ona pokretačka snaga koja prepoznaje potrebe hrvatskog naroda i naprosto taj prostor otvorio različitim subjektima na političkoj sceni. Mi se ljutimo nekad i po meni je to, vrlo često mi smeta, pogotovo kad neko ko nam je svjetonazorski blizak, bio on u formi stranke ili nekakve građanske inicijative, kada ga onda optužujemo zapravo, a taj se isti bori za neke stvari za koje bi se mi trebali boriti, koje predstavljaju naš svjetonazor. I mislim da nam zato nitko nije kriv za taj nedostatak hrabrosti, vizije. Možete li navesti neki konkretan primjer? Pa mogu navesti koliko hoćete. Jel? Evo, dajte dva. Evo, jedan od njih vam je bila, recimo, priča o referendumskim inicijativama. Kada je meni apsolutno, znači, dajem na raspravu svima nama, jel, ali moje mišljenje, da HDZ koji se voli nazivati narodnjačkom strankom i koji to je u svojoj suštini, ne može se kititi tim epitetom s jedne strane, a sa druge strane priječiti tom istom narodu slobodno izjašnjavanje na referendumu. Kad kažem priječiti, ne govorim to u crno-bijelom kontekstu, nego naprosto ne učiniti sve što je u njegovoj moći da to olakša. Jer naprosto je sad pitanje programske odrednice. Jel jeste stranačka stranka? Jel proizlazite iz naroda? Jel vjerujete tom narodu u njegovom zdravom razumu i prosudbi da odluči o nekim pitanjima? Ili pak postavljate
teške parametre za dosegnuti, zapravo gotovo nemoguće, i zapravo kroz pojavljivanje svake takve inicijative dovodite do nekakvih tenzija u društvu. A što se, nažalost, HDZ-u vrati, jer u pravilu mi to radimo samo u onom trenutku kada se radi o pitanjima koja su nama svjetonazorski bliska. I to nam se vraća poput bumeranga. Gospodine Bačiću, odgovor na gospodinu Penovi. Jeste li izgubili tu poziciju? Jeste li trebali ove neke inicijative referendumske prihvatiti možda na neki drugačiji način, kao što je mišljenje ove izborne pozicije? Ja bih se složio s Ivanom u onom dijelu u kojem on govori da bi trebalo donijeti novi zakon o referendumu. Mislim da je kod nas problematika održavanja i referenduma prilično komplicirana i trebalo bi pojasniti, olakšati pristup referendumskim pitanjima. I to je nešto na čemu se s njime slažem. Međutim, ne bi se složio s njime da je zbog te činjenice se Hrvatska demokratska zajednica udaljila od naroda. Jer bi ja posjetio Ivana i svih nas da je u 30 godina Hrvatske države, 28 godina Hrvatske države, kad su se u narodu stekli uvjeti da se iskaže narodna volja i želja za referendumom, vrlo se lako, neću reći lako, ali se dosegnuo potreban broj prikupljenih potpisa da se omogući provedba referenduma. U konkretnom slučaju o kojemu Ivan govori, nije se stekao potreban broj glasova da se referendum održi. Da se taj broj stekao, kao što se stekao u nekim drugim inicijativama, taj bi se referendum bio održao. Prema tome, ja se s jednim dijelom slažem da bi trebalo pojednostavniti, ali s druge strane, ova vlada ili Hrvatska demokratska zajednica... Mislim da ste im možda trebali dati potporu, gospodine Penova. Potporu? Pa, mogu i nisam. Mislim da je vlada o onome što je bilo referendumskom pitanje se izjasnila prije toga. Dakle, i kad je u pitanju zakonodavstvo, izborno zakonodavstvo, koje je bilo jedno referendumsko pitanje, i drugo pitanje koje je bila potvrđivanje Istanbulske konvencije, da se HDZ i vlada o tome očitovali. Da je to bio jedan kontinuitet koji je u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, kad je promišljanje i o izbornom zakonodavstvu i o ratifikaciji Istanbulske konvencije postojao i prije Andreja Plenkovića i prije ovog vodstva Hrvatske demokratske zajednice, i da je bio sastavni dio dokumenata, ako hoćete, i izbornog programa u prvom mandatu Kolinde Grabar-Kitarović, i u drugi puta kada smo išli na izbore za Hrvatski sabor, upravo jedan od autora je tog programa bio Davor. Pa na tome, to što je sada Ivan rekao, da smo mi kao vlada, i što ste vi tako rekli da je on mislio reći da smo mi ometali, nije točno. Mi smo se o tom jednom i drugom referendumskom pitanju jasno izjasnili, a složio bi se da bi trebalo olakšati proceduru. Ako mogu samo da dovršim da misao. Dobro je Branko razumio. Znači, ja također, znači, moje mišljenje je na tom tragu da, znači, moramo olakšati taj proces. Ukoliko smo mi, a jesmo narodnjačka stranka, radimo za svoj narod, onda tom narodu moramo pravni okvir koji omogućuje izlazak na referendum, maksimalno olakšati. A onda, Bože moj, idemo napraviti referendum pa ćemo vidjeti je li imamo tih potrebnih 50%. Međutim, to nas dovodi onda do drugog problema koji dalje postaje za nas simptomatičan i pomalo nas sve čini staromodnim. Tu dolazimo do baza podataka različite vrste koje smo apsolutno zanemarili, na koje se uopće ne možemo osloniti, koje dodatno otežavaju sve te procese, a zbog kojih šaljemo jednu poruku danas da nismo dobri upravljači sustavom. Znači, ukoliko vi u današnje vrijeme, u današnjoj Hrvatskoj, koja svi mi znamo nije, Bog zna koliko, velika i mnogobrojna država, nismo u stanju baratati konkretnim podacima, nažalost, ni mi unutar stranke sa svojim brojem članstva, a kamoli u državi... Vrijeme vam polako curi, završite mi samo. Završavam samo, znači, sa tezom. Zašto ovo, kad smo se dotakli referendumskih inicijativa, ne krivnjom HDZ-a, ali mi smo imali referendumske inicijative koje su brojale i po 600 i po 700 tisuća potpisa. Pa su zbog ovih ili onih razloga naišle na zid. I pazite, to se sve u narodu akumulira. Znači, ja uopće sad i ne raspravljam isključivo o krivnji HDZ-a. Ja govorim da mi trebamo biti predvodnici. Da mi zbog tog naroda i naše države trebamo te stvari promijeniti, donijeti tu promjenu.
Nažalost, mi smo svjedočili da smo imali 600 i 700 tisuća potpisa, ali uvijek je poruka tom narodu lupkanje po glavi i poručivanje da nije dovoljno dobar, da ne kažem pametan, da ga se pita. 10 minuta do kraja emisije. Gospodine Stier, ostalo nam je još jedan koalicijski partner kojeg nismo spomenuli. Evo, jednu rečenicu. Mi jesmo i na stranačkim tijelima i na predsjedništvu razgovarali i o tome da li ćemo ići na izbore u 2017. godine ili nećemo. Dakle, to je bila rasprava. Mi jesmo raspravljali i o Istanbulskoj konvenciji na predsjedništvu. Dakle, naravno da se govorilo i o stranačkim tijelima. Onaj problem komunikacije, bez da sad ulazimo u suštinu gdje se možda, odnosno ne slažemo, problem je u komunikaciji što često se donosila neka odluka i onda se tražila potpora od županijskih organizacija, a već je odluka bila donesena. Mi želimo to promijeniti, da se puno više konzultira naša stranačka baza, da se puno više čuje prije nego što se donese konačna odluka i onda na taj demokratski način da se donesu odluke unutar stranke. Mislim da je to jedna važna poruka. E sad, ovo što je prošlo, možemo i dalje raspravljati o tome, ali mi tu prošlost ne možemo promijeniti. Danas si moramo postaviti doista pitanje kako pobijediti na parlamentarnim izborima, s kim sastaviti tu vladu i jasno koju poruku ćemo poslati hrvatskim građanima. Cijeli dan u Gradskoj skupštini grada Zagreba traje ta rasprava pomalo sad već onako je neobična i jaka duga vezana za amandmane i za GUP grada Zagreba. Na kraju se otišlo sa stankom i nastavit će se cijela priča sutra. Akteri su HDZ i zastupnici gospodina Bandića. Milan Bandić, kao vaš suradnik i dalje, da ili ne, kratko ću vas pitati. Bio sam protiv takvog formata koalicije 2017. Mislim da ne smijemo ni sada ići s takvim koalicijskim partnerom na ove parlamentarne izbore, niti nakon parlamentarnih izbora imati takvu koaliciju. Gospodine Bačiću, Milan Bandić kao partner, da ili ne? Ma, vidite, ja sam to uporno ponavljam. Dakle, mi smo ušli u koaliciju sa Milanom Bandićem 2016. godine. Tada je Davor bio potpredsjednik vlade. S njegovim tada malim brojem zastupnika u Hrvatskom saboru. Nije bila formalna koalicija. Podržavao nas je njegov, dvoje članova njegova kluba tada, a sa gospodinom Čačićem činili su klub od troje zastupnika. Gospodin Dumbović, gospodin Varda i gospodin Lacković koji je mijenjao Bandića. Dakle, mi smo tada krenuli s njima u koaliciju. U međuvremenu se dogodila koalicija sa HNS-om, o tome je nešto malo prije govorio i Davor, i tada smo prekinuli, raskinuli smo koaliciju sa Mostom. Nakon toga dolazi do povećavanja kluba zastupnika Milana Bandića, stranke Rada i solidarnosti u Hrvatskom saboru, mi u HDZ-u niti to podupiremo, niti u tome pomažemo gospodinu Bandiću. Ali bez njega više ne možete? Možemo, bez njega. Onaj osnovni klub Milana Bandića koji je bio na početku i danas bi bio dovoljan za vladajuću većinu u Hrvatskom saboru bez dodatnih zastupnika koji su iz HSS-a ili iz SDP-a prišli Milanu Bandiću. U budućnosti biste li surađivali dalje sa Milanom Bandićem sada na parlamentarnim izborima ako HDZ pobjedi, je li Milan Bandić poželjan partner? Dakle, pred nama su parlamentarni izbori. Ja sam siguran da će na tim izborima HDZ pobjediti, da će on biti relativni pobjednik izbora i da ćemo tada razmišljati s kime ćemo ići u koaliciju. Ja osobno sam sklon da uđemo i to ću zagovarati ako budem u prilici o tome i odlučivati, da naša koalicija bude sa strankama desnog političkog spektra, uključujući stranke koje su desnije od Hrvatske demokratske zajednice u ovom trenutku. To su po meni naši prirodni koalicijski partneri. Na jednom platformi novog koalicijskog ugovora ja sam uvjeren da mi možemo formirati novu vladu i nakon parlamentarnih izbora. Idemo vidjeti što su rekli naši gledatelji na naše pitanje u kojem smjeru bi se trebalo razvijati HDZ. Suad Salkić kaže: nakon 2,5 desetljeća krajnje je vrijeme da se HDZ iz narodnog pokreta profilira u političku stranku s jasnim smjerom djelovanja. Ovako smo imali lijevi i desni HDZ što su članovi birači kaznili na nekoliko posljednjih izbora. Neka bolja opcija pobjedi. Marijan Lucić: mislim da su potrebne nove osobe. Ne znam zašto su Brkić i njegovi šutjeli do sada kad svi vide da stvari ne idu dobro. Ako Plenković ne vidi da stvari ne stoje dobro, onda je vrijeme da ode. Mislim na privredu i iseljavanje kao glavne probleme. Vjeko Mutavčić: HDZ bi se trebao razvijeti u smjeru koji je zadao aktualni premijer Plenković. Moderan proeuropski put mora biti nastavljen.
Marija Leš trebao bi preuzimati europske demokratske vrijednosti, riješiti se ekstremnih desničara kao i ratnih i poratnih profitera, a to sigurno neće uspjeti sa Kovač trojkom na čelu. Matko Perić, HDZ mora okupiti sve od centra do krajnje desnice. To je pravi smjer, treba okupljati, a ne razdvajati. Josip Horvatović, glas običnog člana vrijedi jednako kao i glas političkog kapitalca poput Jandrokovića ili Reinera. To je ono što vjerujem zabrinjava Plenkovića. Ako izbori budu pošteni, mislim da mu se ne piše dobro. I Boris Mravinac, napokon se zna tko su crni labudovi u HDZ-u. Tako su kazali naši gledatelji. Gospodine Medved, u kojem smjeru bi se trebao razvijati HDZ? Koja je vaša vizija? Gdje ga vi vidite sa Andrejem Plenkovićem kao predsjednikom? Pa mislim da su gledatelji u velikoj mjeri pogodili upravo onaj pravac i program koji kandidati koji su na listi na čelu sa aktualnim i budućim predsjednikom Andrejem Plenkovićem definirali. I ovih dana ćemo vrlo jasno komunicirati sa ustranačkim tijelima, stranačkim dužnosnicima, članovima stranke. Dakle, to je moderan proeuropski put, ali zasnovan na najsnažnijim temeljima državotvorne ideje, domovinskog rata. Naša demografska politika koju je Hrvatska demokratska zajednica i ova vlada do te mjere nametnula da je ona danas jedna od glavnih tema u Europskoj komisiji. Gospodarski razvoj, sva ona pitanja koja su bitna za održivost i opstojnost Republike Hrvatske, prepoznati sav onaj stvaralački potencijal u Republici Hrvatskoj koji je državotvorno usmjeren, koji dijeli svjetonazorska pitanja koja su nama bitna u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i optimizam, ono što se, nažalost, prečesto u Republici Hrvatskoj zanemaruje. Potreban nam je zajednički optimizam koji je baziran na konkretnim pokazateljima i rezultatima koje smo sad postignuli. Gospodin Penava. Pitajte. Kako vidite HDZ na kraju smo emisije? Koja je vaša vizija HDZ-a? Pa zanimljivo, ali vrlo slično Brankovoj. Znači, ja definitivno vidim HDZ kao centar desno, mada naši ljudi to ne vole reći, ali definitivno mislim na tragu nekih odgovora da smo u proteklim godinama jako zbunili svoje birače, članove, simpatizere. Da ovo što smo utvrdili da nam je put, i meni je to drago čuti, ja doista mislim da je to nama put i da su nam partneri desno od nas. Međutim, onda moramo, to znači da smo naučili neke pouke iz EU izbora i predsjedničkih izbora, kada smo sami u svojim kampanjama vrlo žustro detektirali desnicu kao svog glavnog oponenta i to mislim da više ne smijemo raditi. I lagano voditi utabanim pobjedničkim stazama HDZ kad pobjedi na parlamentarnim izborima, a zna se koja je to orijentacija i koji je to smjer. Hvala vam lijepa. Vaša minuta, gospodine Stier. Dakle, kao što je jedan od gledatelja rekao, HDZ koji okuplja. HDZ koji okuplja, HDZ koji pobjeđuje. Zato moramo prekinuti ove sukobe sa ljudima koji su nekada i glasovali za HDZ, ali to nisu učinili sada na europskim izborima i na predsjedničkim izborima. Očito da su neki potezi njih iziritirali, očito da kad se njih tretiralo da ne znaju, na primjer, čitati Istanbulsku konvenciju, da nije bio način komunikacije, da se išlo u konfrontaciju, mi moramo to prekinuti, moramo imati dijalog, ne moramo se uvijek oko svega složiti, ali moramo imati dijalog i moramo u tom smjeru promijeniti politiku HDZ-a i onda naravno staviti svi glave skupa i pobijediti na parlamentarnim izborima. Mislim da je jasno da naš suparnik je SDP i lijevo-liberalne stranke, a nisu sigurno one građanske inicijative, one grupacije koje isto tako sebe vide na jednoj državotvornoj, demokršanskoj ili suverenističkoj politici. Hvala, gospodin Bačić. Pa ja vjerujem da će nakon ovih izbora, kao što je do sada HDZ, biti tamo gdje smo našim programom određeni, a to je da smo središnja narodnjačka, državotvorna, domoljubna, demokršćanska stranka. I kao što je za vrijeme doktora Franje Tuđmana na kraj na desnici postao jaki HSP, kao što je i nakon 2000-itih u Saboru isto bio jaki HSP sa 8 zastupnika, ja i danas mislim da je mjesto Hrvatskoj demokratskoj zajednici na političkom spektru tamo gdje ga vodi Andrej Plenković. A neka desno od Hrvatske demokratske zajednice bude i drugih političkih stranaka koje su nama dobro došle kao koalicijski partner, ali mi kao HDZ moramo voditi tu umjerenu,
politiku desnog centra, jer ćemo, koliko god idemo na krajnji desni politički spektar, gubiti birače koji su na desnom centru. I zbog toga je takav HDZ može okupiti najviše birača i biti najjača snaga na svim izborima u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa, gospodo. Hvala što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želimo ugodnu večeru s programe Hrvatske radiotelevizije.